Torcidin ljubimac Matone Retljak nakon dugih 7 godina vratio se u Hajduk, a upravo za našu emisiju otkrio i neke od sočnih detalja. Mato, evo za početak želimo ti srdačan pozdrav u emisiji Sprint Kanala 5. Vratio si se u Split, kako kažeš, kod kuće sam u Hajduk, čija se ponuda ne odbija. Koji su pravi razlozi? A ništa, prvo vam hvala na toplim pozdravima i lijep pozdrav svim vašim gledateljima. Razlozi mog povratka su, jel, vratio sam se doma nakon dugo vremena da vidim kako je ponovo ovdje. Živio sam u drugom svijetu, totalno drugačijem i jednostavno Hajduk se ne može odbiti. Tako da je to bilo i slučajno i jako brzo dogovoreno. Evo sad si rekao da se Hajduk ne može odbiti sad kad si igrao i inozemstvu. Što je ono što krasi Hajduka? Hajduk živi vječno. Samim time je sve rečeno. Hajduk ima najbolju publiku. Split je prelijep grad za živit. Jednostavno ima ono sve što je potrebno jednom čovjeku i nogometašu, tako da čovjek ovdje može uživati. Sigurno da te veseli povratak na stadion. Torcida će biti tu na sjeveru. Kako se osjećaš? Oni su te volili prije, mislim ti da će jednako biti sada. Volili su i prije, nadam se da će voliti opet. Nema razloga da ne vole. Ja ću dati ono što mogu od sebe na terenu, jel? I mislim da ćemo zajedno uživati. Sad nakon odrađenih priprema u Turskoj vratili ste se u Split, nastavili ste ovdje sa treninzima. Ekipa nešto mlađa. Što misliš, da li je to bolje za Hajduka da je došao pomladak i da se ponovno iz temelja krene graditi ili bi bilo bolje ipak da su stariji igrači? Uvijek je dobro kad ima kombinacije stariji i mlađi, sad ima puno više mlađih igrača, ali treba krenuti od početka, možda je ovo novi početak i držati ove igrače 2-3 godine na okupu, onda se dosta tog može napraviti. Ali ja sam samo igrač, ja ne odlučujem o tom, drugi odlučuju i nadam se da će dobro odlučiti. Trener Krasimir Balakov, kada si bio na ulaznim vratima u klub, jako se radovao tvom dolasku. Kakve su tvoje impresije na samog trenera? Pa ništa, ja ga poznam prije kao jednog dobrog igrača, veznog igrača koji je cijeli život igrao u Bundesligi. A sad kao trenera ostavio je na ovaj, recimo, ovaj prvi korak zaista jedan veliki dojam na mene. Prvo je pozitivan čovjek, jako dobar, izuzetno dobar strateg i mislim da može dosta pomoći ovom Hajduku. Neko si bio i reprezentativac Hrvatske, nadaš li se vratiti u kockasti dres? Pa ja nisam star da kažem ne. I ja ću dati u Hajduku sve od sebe što mogu u ovom trenutku, a mislim da mogu dosta, a izbornik je taj koji će odlučiti. Tako je. Ima jedno zanimljivo pitanje koje svih zanima. Zašto samo na 6 mjeseci? Zašto samo na 6 mjeseci? Dobro pitanje, ali Hajduk je tu bio korektan i htio i dužu suradnju. Međutim, ja sam bio taj da vidim kako će biti ovdje iz više razloga, iz jednog što mi djeca idu u internacionalnu školu, jel, engleske škole, malo je problem što nema tu ovdje škole takve i istodobno da vidim kakav je Hajduk, kako diše, ako bude sve u pravom smjeru može se i ostati duže, zašto ne? Sad si napomenuo, došao sam da vidim kakav je Hajduk sad. Koliko se Hajduk i sama Hrvatska liga promijenila od kad si ti otišao? Hajduk dosta, znači od onog što sam ja bio prije ostao samo Andrić koji je igrao sa mnom. I ovi doktori, ekonomi i ti, sve ostalo se promijenilo. Hrvatsku ligu znam je od prije, sad sam pratio sam onoliko koliko se može preko interneta. Iskreno, ne znam kakva je. Nadam se da će biti dobra liga, to je nada. Hajduk mora biti dobar, a liga je takva kakva bude. Kakav je Mato van terena, u privatnom životu? Kakav si otac i suprug? Ne znam, to morate pitati druge u moje obitelji. Ja mislim da sam dobar. Dajem onoliko koliko mogu u ovom trenutku od sebe i uvijek se može više, a privatno kao čovjek, ja sam čovjek uvijek sa smijehom, bez stresa, bez nervoze i mislim da uživam, pogotovo ovdje kad sam se vratio na ovom suncu i svemu mogu još više uživati. Da ne prognoziramo što bi ti mogao raditi nakon završetka svoje karijere, hoće li to biti neki nastavak u nogometu kao trener ili imaš možda neke druge poslovne planove? Dosta planova ima, ali ja mislim igrati nogomet još dosta dugo i ako me zdravlje posluži, nadam se da hoće, tek kad završim karijeru, onda će razmišljati što dalje. Na treningu si već upoznao svoje suigrače, ko je na tebe ostavio onako dobar dojam kao igrač? A nije lijepo sad da govorim o pojedincima, trebam pričati o momčadi. Ako hvalim nekog pojedinca, onaj drugi se može i ljutiti ili već šta bude, tako da ću reći, mladi igrači su dosta dobri, imaju veliku perspektivu, uz dodatni rad mogu dosta napredovati.
Evo za sam kraj, da mi ne prognoziramo kao i svi kako će Hajduk završiti na kraju prvenstva, da li će prestići Dinamo. Nešto bliža budućnost, sljedećeg vikenda počinje proljetni dio, čeka vas Istra. Eto kratke prognoze za nadolazeću utakmicu. Pa ništa, ono što sam video, gledali smo video malo o Istri, to neće biti laka utakmica ni malo, oni će tu doći po bod. Međutim, Hajduk je Hajduk, igra doma i mi moramo pobijediti. Pobjeda u startu je najvažnija i samo nas 3 boda zanimaju. Mato, puno ti hvala i želimo ti puno sreće. Hvala je, mama.